Sad konkretno, kako ćeš to napraviti? Jako jednostavno. Tako da ćeš reći, recimo imaš probleme sa P. Imaš crno gledalce u džepu. Hoćeš ga i dalje imati, dobro? Hoćeš imati kompjuter, ok. Pazi ovu stvar, ako imaš probleme, ne možeš se ispovjediti dok to nije blokirano. Kako ćeš taj blokadu u glavi? Manje dužit, napisao sam onu grupi da ima nešto važno za reći, ja se nadam da će mi gospodin pomoć, čak da sam zadužio jednog svećenika ako umrem, da on to kaže. To je Don Josip, ako ne bude rekao, koji znate Don Josipa, ako ja umrem, morate mu reći. Ako ne uspije završiti, morate mu reći da on to kaže. Mnogi već svećenici znaju za to, to je jedno nadahnuće koje, kako sam tamo napisao, koje nam stvarno može pomoći u ovoj borbi. Koje je, evo, sjećate se onog Asterixa i Obelixa, ja se nadam da odavde ćete izaći, jedva čekajući da upotrijebite jedno novo oružje koje ćete dobiti. Napisao sam u poruci da je ovo za mlade i odrasle, ali neki ste doveli djecu, ali to sve je okej, u redu je, gledam u tome Božju providnost, sam razmišljao jednu stvar kako ću nešto govoriti. Govorit ću o dva grijeha posebno, ali izvučete i oni koji nemate problema s tim grijehom možete izvući za neke druga područja svog života i govorit ću šifru. Neću reći grijeh, sad ću objasniti zašto. Reći ću P, jedna šifra za jedan grijeh, za drugi grijeh je šifra M. Evo, zato što tu vidim djecu i ovaj video, snima se video ako uspije, onda isto gledaju roditelji sa djecom, a zato što je u tradiciji crkve, evo to danas, mnogi, danas smo dosta izgubili stid. Jeste čitali onaj tekst o stidu? Stid je jedna zaštita. Primijetit ćete da grijesi P i M u Bibliji se ne spominju izravno. Već od Biblije. Znači, u Sirahu se spominje negdje, ali zaobilazno. Isus spominje, ali ne govori. U Mateju evanđelju, kad govori o požudi, onda govori o vađenju očiju. Zašto oko? Zašto ruka? Zašto noga? Noga je da se ide negdje, jel? I tako dalje. Onda isto tako duhovna tradicija iza, recimo Srbi kažu Jovan Lestičnik, mi kažemo Ivan Klimak, kad govori o tome, ovako kaže, pišem sad o tome, koji razumiju, razumiju, koji ne razumiju, bolje da ne razumiju. Isto tako piše Franjo Saleški. Sveti Pavao kad piše poslanica Efežanima, kaže što potajno čine, sramota je govoriti. Ne govori. Ja? Biskup Bogetić, naš, evo, koji ga ne zna, to je jedan sveti biskup, iz Premanture, tu je pokopan, njegova autobiografija koja je divna knjiga, možda će tekst stoljeća poslije otkriti, kad piše o tome u svom životu, kaže, ovakva je rečenica, šifra. Bog mi je dao milost da se nisam dišturba od 15. godine. I ko razumije, razumije. Ko ne razumije, ne razumije. Dišturba je talijanska riječ koja znači uznemiriti se. Ja. Ako promijenite D u M, dobijete nešto drugo. Ispašću malo glup, smiješan što ću govoriti M i P, ali nema veze, evo to radim kao danas su mnoge ove, kako se kažu, performance instalacije, evo to je, nek bude to moj performance da bi protestirao za nedostatak stida. Ja. Nemam problema s time, govori kad je 20-30 odraslih ljudi, govorim o tome, ali kad nas je ovako puno, kad su tu djeca, evo kaže Krist, tu sam stao, kaže, neizbježno dolaze sablazni, ali ja onom po kojem dolaze. Neizbježno dolazi, ali kaže tebi, čuvaj se, da ne sablažnjuješ, da ne, ponekad se dogodi u nekoj kršćanskoj zajednici, da, gdje se, i to je dobro, trebamo otvoreno govoriti o tim stvarima, ali uvijek treba imati rasuđivanje pred kime, šta, da ponekad djeca nauče i da im se da ideja preko tih razgovora. Evo, s time završavam, objašnjavam zašto ću govoriti M i P. Ali moći ćete primijeniti nas, evo onda prije svega da bi vam dao rješenje, da bi vam dao, evo, večeras ćete otići odavde s jednim čarobnim napitkom koji ima Asterix, ja? I moćete ga upotrijebiti. Pomoći vam, znamo da oni kad bi popili taj napitak, da su mogli, ti slabi ljudi su mogli biti jaki i pobijediti Rimljane. Neki, Obelix je pao, koji ne znate, ne objasnit ću, Obelix je onaj debeli, koji je pao u napitak, a je bio mali. Onda ima nekih, među nama, ima ih i ovdje, koji znam, koji je Bog u trenutku obraćenja ovako oslobodio, ne da nisu imali napasti, ali oslobodio da više ne padaju ni u M, ni u P.
Ovako. I to ima ih ovdje, neću nikog gledati, oni, mislim, neki od njih to govore i kad svjedoče i tako dalje. Evo, iako imaju napasti, ali oslobođeni su. Zašto je to tako? Zašto se neko ko prca cijeli život u tome i ne može? Evo, ne znam, možda, oni, možda su bolje odgovorili na Božju milost. Ne znam, možda, ne znam. Ali, evo, sigurno je ova stvar da nam treba, da ako Bog smatra da nama treba ova borba za rast, onda nam treba. I dobra je za nas. Dobro je za nas da imamo ovu borbu u kojoj možemo rast, sazrijevat. Evo, postoji opasnost da u toj borbi da se izgubimo. Evo, mnogi su izgubljeni, padaju mi na pamet toliki. Evo, skraćujem. Kome je usmjereno ovo što govorim? Evo, da bi skratio, ne mogu sad ja ići objašnjavati zašto je P grijeh, zašto je M grijeh. Evo, onaj ko to ne zna, na jako niskoj duhovnoj razini je. Kao da je, možemo reći da je malo, da mu je duh pomučen. Onaj ko to ne razumije. I vjerujem da oni koji ste došli ovdje večeras, po onoj poruci, da ste došli jer već razumijete da je to problem. I to ne treba puno filozofirati o tome. To vidiš razliku. Recimo, jedan čovjek koji je prije živio kao rob. Ne kaže se uzalud rob, znači da imaš jednog gospodara koji je tu s tobom, koji ti ne da živit, ne da ti disat, jel? On upravlja s tvojim životom. I kad ti vidiš razliku života tog čovjeka prije dok je bio u ropstvu, recimo sada M i P, može biti drugo, može biti alkohol, može biti droga, može biti... kad vidiš njegov život tada i sada, pitaj ga, šta je bolje, pitaj ga, ajde, on će reći, ma jesi lud? Si lud? To je sad počeo sad normalno živjeti, čak i medicinski, evo, neću sad u to ulaziti, ako neko hoće više saznati o tome, recimo, ja sam malo googlao, Damir Stojić, svaka mu čast, ono, bori se za te mlade, napravio je, ima dva videa o P, možete, on objašnja, čak je ušao u medicinske studije, zašto je to, i ako odete na YouTube, na Google, naći ćete ljude koji nisu kršćani, nemaju veze s kršćanstvom, a uče ljude kako izaći iz toga, kako imaju svjetovne razloge. Znači, koji su razlozi? Pa ne želiš biti rob, ne želiš da nešto vlada s tobom, želiš raditi nešto konstruktivno svog života, želiš biti radostan, želiš... Svako robstvo na kraju umanjuje čovjeku, evo, radost. Oduzimati radost, evo, i ne mora ono o tome. A mi imamo puno veći razlog, mi koji smo otkrili život u milosti. Nije samo svjetovni razlog. Evo, razlog da mi želimo živjeti u milosti, ne u grijehu, je jer želimo živjeti u zajedništvu s Bogom. Želimo živjeti u milosti. Znamo da je, ne želim to puno tumačiti, želim ići sad na bit. Prije svega želim izraziti problem. Evo, koji je novo nastali problem? Nešto se dogodilo u povijesti sada, uvijek pape, kad je nešto novo, daju neku encikliku, recimo kad se pojavilo kino. Jedan papa Pio XI napravio encikliku o opasnostima kina. Kad je došla televizija 1957. Pio XII je napravio encikliku o televiziji. Nažalost, nismo baš slušali te enciklike koje su bile proročke, nego smo ono, a papa tamo nešto govori, mi smo bili hipnotizirani ispred televizije. I papa je prorokovao da će to imati užasne razmjere za cijelo društvo. Evo, koja se novost već s time dogodila? Dogodilo se... Evo to da kada se neko ispovijeda, recimo neko ide na ispovijed, ne znam da li to znate, ali to je jako logično, on ne može dobiti odrješenje od grijeha ako ne udalji od sebe bližu grešnu prigodu. Postoji daljna grešna prigoda, ako ćemo nju izbjegavati moramo se preseliti sa ovog svijeta, ali postoji bliža grešna prigoda. Recimo, dvoje mladih žive zajedno, a mi ćemo živjeti zajedno, mi ćemo živjeti u čistoći. Recimo, mladić i djevojka. I dođu na ispovijed i recimo da su pali, on ne može dobiti odrješenje od grijeha ako se ne... Razumijete to? Znači, svećenik čak i ako da, ako je neki slabić ili neko koga nije briga, ta ispovijed ne vrijedi i to nije samo smisao da ne vrijedi juridički. Nego da ta ispovijed ne donosi milost. Ne donosi ti milost. Ima jedna stvarnost koja se zove posvećujuća milost. To je intervencija Božja u našem životu koja ti omogućuje da živiš kršćanski, da živiš po Božjemu, da živiš u istini, ljubavi, da ne živiš kao rob. Jedan od načina kako dobivamo tu posvećujuću milost je po sakramentu ispovjedi. Ne znam da li se ovo razumije. Recimo, evo,
da jedan čovjek evo živi sa recimo da jedan čovjek živi u kući sa jednom prostitutkom. Zamisli to sad. Ide na ispovjed jer pada s njom. Znači, sad vas pitam, može li on dobiti odrješenje dok ne prekine živjeti s njom? Evo, možete mi vi odgovoriti. A sad gledaj ovo. Dolazi jedan neko na ispovjed i kaže, gledao sam P. Ja te odrešem u tvoj grijeho ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Može li on dobiti odrešenje od grijeha ako je crno gledalce u njegovom džepu i u njegovoj sobi na kojem su sve prostitutke svijeta? Može li dobiti odrješenje? Evo, sad ćemo doći do toga i do zaštite i do toga. Ali postoji problem ne čujem da iko govori o tom problemu. Išao sam, vjerovatno govore negdje svećenici i tako dalje. Nastaje problem. Ne dobivamo, evo, prije 20 godina, kako bi neko pao u P? Imao je ili časopis ili imao neku, kako se kaže, video kazeta, oprostite mladi koji ne znate što je kazeta. Tad sam skužio da sam star kad me nisu razumjeli riječ kazeta. Ideš na ispovijed. I ti sam po sebi znaš tu stvar. Da ako si se išao ispovjediti, da ne možeš to ostaviti u ormaru, jer varaš. Se svača to. Ali kako ćemo sad riješiti ovu stvar? Znači, to je jedno ozbiljno ropstvo, koje ne govore to kršćani, o tome govore. Kako ćemo riješiti tu da nisam bacio to, da to ostaje u džepu, da to ostaje u ormaru, kako ćemo to riješiti? Imate li rješenje? Neko je tamo već rekao. Ajmo vidjeti to rješenje. Kaže da, evo, to mnogi pokušavaju, ja znam mnoge, evo, jedno rješenje je maknut smartfonove. Ja znam mnoge odrasle ljude i mlade koji imaju stari telefon. To je jedno rješenje, ok. Ali nije dovoljno to rješenje. Zašto? Zato što nemaš samo telefon. Živiš u obitelji gdje je televizija, gdje neko drugi ima kompjuter i tako dalje. Onda drugo rješenje su razni programi koji blokiraju. Ne znam, neću sad govoriti, jedan se zove K9 ili tako nešto, pokazivali su mi to. Postoji čak jedan program gdje ti možeš, o tome govori Damir Stojić u videu, jedan program u kojem ti možeš napravi da tvoj prijatelj ili tvoja mama ili tvoj, kada ako odeš na P, da njemu dođe poruka. Pa ti idi, batko. Ok, ali opet je ograničeno na taj device, na taj uređaj, ograničeno je. Evo ono što ću vam sad ponuditi večeras je po meni za sada jedino rješenje koje blokira um. Tu dolazi blokada. Tu. Znači, odnosi se na sve device-eve. I nakon nekog vremena, evo zašto je to važno, jer evo daću dvije slike, ovdje se radi o borbi za našu volju. Volja je najdublje središte našeg bića gdje se događa na odluka. Da bi neko pao u grijeh ili da bi neko učinio nešto dobro, mora doći do odluke. I cijeli jedan proces koji crkva u svojoj mudrosti opisuje, kad postoji zavođenje, pa napas, pa naša privola, pa naše koketiranje, postoji cijeli jedan proces kako naša volja daje privolu za grijeh. I postoje više razina. Neprijatelj naše duše ne želi samo da padnemo u grijeh, nego želi da uđemo u porok, jer kad ponavljaš jedan grijeh, dolaziš do poroka, a u slučaju P i M dolazi do ovisnosti. To je medicinski problem. Znači, postoje mnogi ljudi danas, ako neko je već, to je teško da čovjek prizna tu stvar, kad prizna već je odlično, zato postoje oni liječeni alkoholičari kad treba priznat svoju nemoć, doći pred drugima i govoriti to. Ako je neko već u toj fazi da je bolestan, to znači kompulzivno mora gledati P, kao što je jedan alkoholičar, sad ću ja njemu govoriti pričicu jednom alkoholičaru koji kompulzivno pije alkohol, on mora na liječenje. Znači ovo što ću vam sada reći spriječava da ti, da tvoj sin, da, ne znam, ovo se tiče i žena, iako je više problem muškaraca, da završiš u bolesti. Znači, postoje medicinski studiji koji uspoređuju ovisnost od prvi, gdje se vidi utjecaj na mozga kao kokain. I to nije šala. To nije šala. Ali neću ulaziti sad to zašto. Ja se nadam da ste ovdje zato što već vidite da je. Onda, kako ćemo blokirati to u umu. Evo, ima jedna stara mudrost crkve.
koja je ovako u katekizmu negdje sa strane, možda nikad niste ne pročitali, koja se zove Zavjet. Ja sam od malena, sam imao jednu blisku osobu u mojoj obitelji, uvijek je ponavljao, ja još nisam ni razumio što je to. Kaže, ja sam M riješio sa Zavjetom. Ja nisam znao što je to. Kako je to riješio sa Zavjetom? Šta je to uvijek? Ja sam M riješio. Znači, čovjek već ima, ne znam, 70 godina, već desetljećima riješio M i P sa Zavjetom. Kako to? Nisam se nikad usudio pitati. Dok jednog dana meni anđeo čuvar to nije nadahnuo i čuo sam druge ljude kojima je to nadahnuo. Samo niko ne govori o tome javno, ali to je jako važno. Kako je meni nadahnuo? Evo, kad se pojavilo da smo imali internet svugdje u kući, to je prije par desetljeća, ja sam skužio jednu stvar. Ja želim imati kompjuter. Koristim mi. Želim imati, pojavio se već i mobitel. Želim imati mobitel, koristim mi. Ali ne mogu živjeti sa zmijom u kući i čekat kad će me ugrist. Možeš, bili živio mirno u kući, da ti je poskok u kući. Sad, ugrišće me. Ide napraviti, pred jednim svećenik, sad ću vam reći nešto moje osobno, pitao sam da li da mu to kažem ili ne, ali potom isto mislim da je Bog izabrao da govorim to. I sinoć sam isto vidio jednu stvar, jedno Bože, pitao sam Boga da li hoćeš stvarno da govorim ovo, da li si mene zadužio, i bilo je tako, nešto snažno sam doživio, ne znam ću vam stići, sinoć mi je dao jednu riječ gdje vidim da mi je zadužio da vam to govorim. Šta se dogodilo? Ja sam dao zavjet pred jednim svećenikom koji je ovako glasio taj zavjet. Sad se malo je to evoluiralo u meni, pa imam malo napredak toga, ali evo, prvo je bilo ovako. Ako idem negdje, ako idem gledat neku P ili nešto tako, moram uništiti taj device, uništiti taj uređaj. Znači, ne, to je ugovor. To je ugovor između tebe i neba. I tu nema šale. Možeš, ja sam to napravio, ne treba napraviti to pred svećenikom, možeš napraviti sam, sad ću sve objasniti. I ti sastavljaš taj ugovor. To je ugovor između tebe i neba. I šta ću vam reći, jedan čudesan događaj. Jer problem toga uništavanja uređaja isto odnosi se samo na tvoj uređaj. Ne odnosi se na tuđi uređaj. Jednog dana, to je bilo prije par desetljeća, nije bitno, negdje sam bio negdje gdje nije bio moj kompjuter, ja čitam novine i nešto se pojavi tamo. I preskoči, znaš kako se to brzo pojavi, pa ti preskoči rasuđivanje, samo ruka ide, idemo vidjeti. Ne znam koliko je to trajalo, 10, 20, 30 sekundi. Ja zaboravio, to su bili počeci tog zavjeta koji već funkcionira, meni desetljećima me čuva. I vidim velike plodove toga i ja nisam to sam sebi rekao. To mi je šta se dogodilo nakon toga? Ja sam zaboravio na to. Ali pošto osjećena je Bog izabrao da to govorim o tom zavjetu, Bog je učinio jedno čudo. Da je jedna munja udarila u tu kuću i spržila taj kompjuter do... Ja sam tako bio sretan. Ja vam ne mogu opisati moju sreću. Da, evo, to su neki trenuci u mojom životu gdje vidiš da Bog sluša. Da je taj kompjuter otišao u žrtvu paljenicu. Evo. Problem tog zavjeta je da ne možeš to napraviti, ne odnosi se na tuđe kompjutere. Onda sad ću vam reći, prije svega pročitam iz katekizma gdje sam to našao u zavjetu. To je jedna stara stvar, nisam je ja izmislio. U nekim okolnostima kršćanin je pozvan da nešto Bogu obeća. To se događa u krštenju, u potvrdi, u ženitbi, ređanju. A sad govori privatni zavjet. Iz osobne pobožnosti može kršćanin Bogu obećati također neko djelo, molitvu, milostinju, hodočašće i tako dalje. I onda objašnjava kako treba ostati vjeran tom obećanju. Sad ne znam da li su svi sposobni. Možda je neko toliko pokvaren u sebi da pokuša taj zavjet, ali ne poštuje ga. Znači, to se mora poštovati kad to napraviš. I sad ću vam dati, reći kako ide taj zavjet. Prije ću dati sliku. Zašto je taj zavjet? Evo, dvije slike su. Jedna slika je, ako je naša volja jedna biljčica, koja treba izrasti u stablo. Znači, stablo je jako, može se oduprijeti kiši, vjetru, buri i tako dalje. Ali dok ta biljčica raste, ako je nešto uništi, bilo šta, šta treba toj biljčici? Šta treba našoj volji? Treba nešto konkretno, fizički, jedan štap za koji se ona zaveže, dok ne ojača. Ta konkretna fizička stvar može biti više toga. Recimo, pošalješ jednog momka u komunu, gdje nema pristupa ili u samostan. Ja sam živio u Izraelu, jednoj kući, domu s Galileje, koja nije službeno komuna, neki znate za to, ali je postala s vremenom, jer su tu dolazili momci u problemima i u drogi i tako dalje. Onda tamo smo radili i molili. Ja sam gledao pred mojim očima
kako zbog, znači fizički nema droge, fizički nema P, fizički nema, nema. Molitva, rad, gledaš kako jedan momak od jedne ruševine postaje jedna divota. Kako ga Bog to u godinu, dvije, vidiš, pred mojim očima sam to gledao. Fizički nešto, znači ne može on, pitam vas jednu stvar, može li ovisnik o heroinu, ide na ispovijed, i može li on ozdraviti ako mu je heroin u džepu ili u sobi i dalje? Onda možeš li ti ovi ozdraviti od toga da gledaš P, ili sad ovaj zavjet će te moći primijeniti na bilo šta drugo. Ko nema probleme s tim, možeš ga primijeniti na bilo šta drugo, vidjet ćete fantastično. Ne možeš nikako ozdraviti od toga ako ne makneš grešnu, bližu grešnu prigodu. Ta, evo, možemo i ovako reći. Prva slika je ta biljka, druga slika je zid ili ograda. Bog je stavio oko naše ograde neke, oko naše duše neke ograde. Recimo, jedna ograda je stid. Čovječe, kad sam ja bio ono mlad u pubertetu, dečko, pa da nije bilo stida, ma koje gluposti, šta bi se sve događalo, da se danas događa, jer pada stid, on je napadnut. Bog je dao neke ograde za neke situacije, da ih možemo, evo, da bi mogli normalno funkcionirati, da bi štitile našu dušu. Onda, ako ti je već pala ova prva ograda je, ne znam, stid, palo je. Druga ograda je, recimo, to sramota koju moraš proći kad ideš na ispovijed. A već si navikao, već si išao s to. Pala i ta ograda. Sad moramo, evo, ovaj zavjet, sad ću vam sad reći, je nova ograda koja će ti pomoći da one druge ograde ponovo narastu oko tvoje duše. Je štap koji će pomoći da tvoja volja, govoreći ne jedan put, drugi put ne, treći put ne, četvrti put ne, 20 dana ne, 30 dana ne, već volja je jača. Već je jača. I već više, evo onda, jeste shvatili sad o čemu govorim? Sad, sad konkretno, kako ćeš to napraviti? Jako jednostavno. Tako da ćeš reći, recimo imaš probleme sa P. Imaš crno gledalce u džepu. Hoćeš ga i dalje imati, dobro? Hoćeš imati kompjuter, ok. Pazi ovu stvar, ako imaš probleme P, ne može se ispovjediti dok to nije blokirano. Kako ćeš taj blokadu u glavi? Napraviš zavjet. Tvoj ugovor s nebom u kojem možeš napisati u šiframa da ti niko ne razumije. Za početak je dobro napisati. I napišeš ovako. Ja, taj, Pero Petrović, dajem zavjet da ako padnem na P, dajem 100 eura. Znam, sad neko misli, aha, evo ga, vraćanje je to palo na pamet. Evo. To možda funkcionira. Ne, vidit ćete da funkcionira. Znači, taj iznos para varira od osobe do osobe. Mora biti realno, ne može biti 1000 eura ako i nemaš, i mora biti bolno. Ti moraš izračunati. Nekome je to 50 eura, nekome koji ide u školu je to 10 eura, nekome je... I nemojte prezret ovo. Sad, čini se glupo, kao što onome se činilo glupo kad mu je rekao, idi se okupaj u Jordanu. Jel? Ja rekao, ma ne, sjećate se onaj koji je bio gubav. Jel? Znači, do sada feedback je fantastičan. Ja sam do sada to govorio u ispovjedima. Do sada sam to govorio u razgovorima. Ponekad u ispovjedi imam ovakvu reakciju. Ja to počnem govoriti, a ta osoba reagira ovako. Oh no! Odmah znam da ta osoba nije ozbiljna. Čak se mislim da li da je odriješim. Ja mu dajem oružje. Pazi, on može odlučiti šta god hoće. On može napraviti ugovor na dva dana, na jedan dan može napraviti. I on kaže, oh no! Ne. Ta osoba je dvolična. On se igra s Bogom. Dolazi na ispovijed samo da neka ušto... Ovo je oružje, čovječe, koje ti dajem. Probaj ga. Probaj na dva dana. Znači, ti sastavljaš ugovor. Ti sastavljaš iznos novaca. Evo, ako imaš puno problema sa P, kaže, od sada 7 dana napišeš taj ugovor. Već ste počeli komešati. Sad su već žavili, sad su čuli ovo oružje, već se komešaju. Staviš ugovor, na 7 dana stavljan ugovor. Ti sam sastavljaš, ti sam gledaš svoju dušu, određuješ. Na 7 dana stavljam, ako padnem u P, ne znam, za nekoga je 50, za nekoga je 100, za nekoga je 1000, za nekome je 100 eura ništa, pa će se igrati s time. Ti moraš to osjetiti. Ovo možeš primijeniti na bilo šta. Ja sam počeo primjenjivati na bilo šta. Recimo, ja sam jako slab za jest na večer.
A to mi vuče nešto drugo, znaš. Vuče mi da, kad sam se najao na večer, pa ko će spavat sad u 11 sati? Pa malo ćemo upaliti, pa neka glupa serija, te serije nas truju. Ja. Bacite, ako možete, bacite televiziju. Ako je ikako moguće, ako se sami, evo to... Napravite nešto, da, ne znam, neki ekran da možete gledati, neki film dobar, normalni, ako postoji još. Sad je Jim Caviezel napravio fantastičan film o otmici djece koje po istinitom događaju, reklamiramo ga već. I tu vidimo taj pakao. Nekog, recimo, ako se sad đavli iz vas rugaju ovome što ja govorim, a ne, evo, ako ste došli tu, ne vjerujem, jel, ali postoje mnogi ljudi koji se rugaju ovome, kaže, ma šta tu crkva te neke, ma to je prirodno. Da, vidim kako je prirodno. Ajmo gledati di to ide, di to završava. Na kraju i čovjek ovog svijeta mora shvatiti da mora biti negdje granica. I oni kažu negdje je granica. Recimo kažu granica je ako drugi pristaje. Ako ne pristaje, to je granica. Kako đavolska fraza. Šta znači za jedan curu koji manipulira jedan klipan? Postoje ljudi koji se bave s time da regrutiraju cure za prostituciju, tako da ih zavedu, tako da im obećavaju, tako da im kupuju, onda ona se zaljubi i on samo kaže, sad ćeš napraviti jednu uslugu, znaš, da bi mogli živjeti. Nije udario. Može otići kad hoće. Razumijete kako je to? Evo, dvije su vojske, dva su tabora. Jedan je Boži, jedan je Sotonin. Dajmo usporedbu nacizma. Ne moraju svi biti Hitler, ne moraju svi u Auschwitzu ubijati ljude, ali postoji velika raja koja je to omogućila samo okrećući glavu i gazeći svoju savjest. Razumijete, oni su isto dio tog rajha, isto dio tog kraljevstva. I postoje ljudi kao Franz Jagerstetter koji su rekli ne. Nisu nikog sudili, nikog mrzili, rekli su ne, ja ne mogu biti dio toga. A ja samo, ja nikom ne štetim, ja tamo to, evo, sad sam ušao ono što nisam htio govoriti, sad idem objašnjavati, a rekao sam da neću objašnjavati zašto je to grijeh, zašto je to loše za tebe. Ideš u taj tabor, ideš u to kraj. Onda kako možeš primijeniti ovaj zavjet na druge stvari? Jer moja slabost je, priznajem pred svima, na večer niko ne zove, niko ne, evo sad malo čaša vina, nešto krckavo i tako dalje, ali nije, vidim da nije dobro za mene. Onda recimo, neki dan se vozim kući i kažem, aj, mogu bi odlučiti večeras ne jesti. Ok, odlučit ću. Ali znam sebe. Znam sebe. Neće to biti... Kad ja dođem doma, bit će drugačije kad vidim frižider. Bit će drugačije. I šta napravim? Na tu odluku koja je dobra za mene, stavim pečat i potpis. 100 eura ako ću jesti. Znaš koliko sam do sad dao eura? Nula. Bračanin, nula. Nula. Nema. Neće Bračanin tako, neće. Evo, onda, to jest, želim vas svih ohrabriti. Tu ima nekih ljudi koje poznaje, koji su živjeli baš u grijehu promiskuitetno. Bog je od svinja napravio djecu Božju, koja imaju dosta. I svi, od svih nas to može. Samo se treba otvoriti milosti. Evo, ja vas učim večeras kako maknuti tu stvar koja blokira da milost ispovjedi može djelovati u tebi. Moraš maknuti bližu grešnu prigodu. Evo, jedini način u ovoj situaciji, novo nastaloj situaciji s mobitelima, je zavjet. Evo sad ti dalje to razvijaj, ti dalje to radi. Sad sam ti dao čudotvorni napitak, ja se nadam da si uzbuđen, da večeras ćeš nešto već pokušati, nešto što ne možeš promijeniti. Evo, ja se nadam da ćete to primijeniti na P, poslije možete primijeniti na M. Vidjet ćete. Ako ste Bračani ili Škoti ili Židovi ili kao ja, vidjet ćete da funkcionira. I Bog će vam pomagati, blagoslovit će vas. Evo, svaki način borbe u ovom smislu je, evo, Bog će ga nagraditi, blagosloviti. Evo, ne znam da li ste me razumjeli, to sam vam htio reći. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Može ti se promijeniti život od ovog trenutka ako hoćeš. Evo, naš cilj nije to da mi budemo sad savršeni. I velika radost dolazi od toga da gospodarimo sobom. Znači, uvijek je, kaže narod, slatko je vladati. Ja. Ali svako vladanje ima nešto gorko, jer je zavideti, pa ti sparaju pačke, pa ne slušaju. Pa... Jedino vladanje koje nema gorčine, nego je čista radost, je vladanje sa sobom. I to kaže katekizam jasno kad govori o čistoći. Alternativa je jasna. Ili čovjek zapovjeda svojim strastima i postiže mir, ili pušta da ga zarobe i postaje nesretan. Evo, to sad ti vidi di ćeš. Onda sad ću vam reći kako mi je gospodin sinoć potvrdio, pročitat ću jednu njegovu riječ, koliko je već,
Dobro, uspio sam u manje od sat. Pitao sam, preporučam vam nasumce otvaranje Biblije ili knjižice Nasljeđe Krista ili takvih knjižica. To nekad te toliko šokira. To je ko čudotvorno. Jel? Da ti dar posebno, nemojte gledati to kao horoskop, posebno ako otvarate svaki dan, čitaj, nek djeluje, ali nekad kad si u krizi, nekad kad si u dvojbi, nekad i kad zavapiš, ti znaš, unutra osjećaš, sad će mi Bog odgovoriti, znaš to. I otvoriš i cak, to je baš ono riječ nevjerovatno. Tako sam sinoć otvarao, Bože, ohrabri me, malo sam uvijek u strahu kad treba nešto govoriti, tamo neka senzacionalna poruka, najava, sad će doći ljudi, ne znam šta će očekivati, jel? Ja moram govoriti, pomozi mi. Ohrabri me da ti ovo hoćeš. Šime mi je potvrdio da ovo hoće da ovo govorim, s time da mi daje žar da izađem pred vas. Ja bi se naređe negdje sakrio, nikom ništa ne govorio, povukao se negdje, stvara mi probleme ovo. Cijeli dan sam danas u tremi, pa adrenalin, ja bih želio biti miru, ali kaže Jeremija, prorok, 20. glava, kaže da mu je samo stvaralo probleme da ga je Bog izabrao da mora govoriti, kaže. I onda sam rekao, neću više, smiju mi se, imam neprijatelje, neću više govoriti. I onda kaže, ali u mom srcu je bio rasplamtjeli oganj, zapreten u mojim kostima i nisam mogao izdržati, kaže Jeremija. Ja to osjećam u vezi ovog i mnogih drugih stvari, jer da ne mogu, moram govoriti. To je prva potvrda da dolazi od Boga. Drugu potvrdu sam dobio sinoć, na jedan, znači, otvorio sam ovu riječ koju ću sad pročitati, s njom ću zaključiti, idemo klanjanje. I ja budala, toliko je jasno da riječ se tiče ovoga što vama sad govorim, izabrao sam, evo, knjiga Sirohova, ja kažem, Bože, aj daj mi sad sigurno da je to tvoja riječ, ja budala, da ti to hoćeš da i to pročitam, da govorim o ovome. I ja kažem, neću sad otvarati nasumce, nego ću jednu knjigu koja ima puno stranica, ovako ću, pa na koju stranicu padne prst i onda brojevi unazad. I ta stranica u Bibliji nek bude. I koja je bila stranica? Evo, ta ista riječ koju sam malo preotvorio na sumce. A sad reci, koja je vjerojatnost? Izračuna neki matematičar od ovih 2000 stranica u Bibliji. Evo, tako, evo sad vam, u tom trenutku sam osjetio Božje prisustvo, kleknuo sam, skinuo cipele, ko Mojsije rekao, tlo na kojem stojim je sveto. Jel, tu je on. On hoće da govorimo, on hoće da se borimo, on hoće da maknemo blokade, da bi njegova milost mogla doći nama, da bi mogli živjeti zajedništvo s Bogom. To je naš cilj. Ljubit Boga, upoznat ga, biti s njime vječno. I to je velika razlika od duše do duše. Ja osjećam da se taj preokret dogodio u mom životu, u jednom trenutku kad sam skoro izgubio živu glavu u jednoj napasti, koja je trajala dugo. Neću govoriti detalje. Kad sam prošao tu napast, ja sam osjetio jednu stvar, jedno oslobođenje. U toj napasti kao da mi je đavo zatvorio oči i sakrio mi kraljevstvo nebesko, raj, smrt, sve. Postoji samo ovaj svijet, Bog nekako postaje nejasan tamo. Nakon te napasti ja osjećam jednu snagu, nadam se da mi to Bog neće oduzeti. Ja znam da ja ne živim za ovaj svijet. Moj cilj, znate što je moj cilj u životu? Prije sam imao neke visoke ciljeve, ne znam šta. Sad, jedini mali cilj, da umrem vjeran njemu. To je jedini cilj. I sad imam neku bistrinu, to moraš osjetiti u svojoj duši. Ako je u tebi ovo nejasno te privlači, još ti to sve nejasno, Bog vamo tamo, na kraju vidiš da je novac, hoćeš tijelo, senzualnost. Milost čini u nama u preobrazbu, u svima nama je može napraviti. Da čovjeku koji, da ono što ti je bilo slatko, da ti postane gorko. Toliko ti je bilo slatko da te hvale, da jedan put očišaš gađenje prema tome. Toliko si žudio za, ne znam, za izlascima, za... Sad vidiš da ti je to i postoji i konkretno, nisam o tome htio govoriti, samo ću spomenuti. Morate se čuvati, morate čuvati djecu, ne samo od ekrana. Ne znam da li znate koliko je rašireno, kad idete u ove klubove po Puli, bilo gdje, koliko je raširena droga za silovanje. Znači ja, samo ja, u mom krugu ljudi znam 4 osobe kojima su to napravili u zadnjih godinu dana. Jedna od njih je muška. Sad ću pročitati ovu riječ i s njom zaključujem. Strast opakoga ne može opravdati, jer mu teret strasti donosi pad. A, to je strast, to je jače od mene. Strpljiv čovjek podnosi do pravi čas, a na kraju uživa radost. To je ta riječ koju sam otvorio 2 puta, potvrđeno.
nadnaravno. Ide dalje. Želiš li mudrost, vrši zapovjedi, Gospod će ti je dati. Jer strah je Gospodnji, mudrost i pouka. I Gospodu je draga vjernost i krotkost. Ne opiri se strahu Gospodnjem i ne pristupaj Gospodu dvolična srca. Ko ideš na ispovjed za P i ostavljaš Black Mirror u džepu, crno gledalce, pristupaš Gospodinu dvolično. Ako nisi blokirao tu ili tu, ali najbolje tu. Da sažetak svega ovoga, što sam govorio. Ne uznosi se da ne padneš i da se ne osramotiš. I tako, ovdje nešto mi je rekao za mene u srcu Gospodin. I onda kaže, ako želiš služiti Gospodinju, pripravi dušu na kušnju, učvrsti svoje srce i budi jak i ne nagli kad napast dođe. Prioni uz Boga, ne odmeći se, da bi bio slavljen na svoj posljednji dan. Primi sve što te stigne i budi strpljiv u nestalnosti svoje bijede. Jer kao što se u vatri kuša zlato, tako i odabranici u peći poniženja. Vjeruj u Gospoda i On će ti pomoći. Kroči pravom stazom i uzdaj se u njega. Vi što se bojite Gospoda, očekujte njegovu milost. I ne skrećite s pravog puta da ne propadnete. Možemo propast. Možemo propast. Krist kad govori o M i P, pročitajte Matej 5. poglavlje, govori šifrirano. Šta kaže u tom kontekstu? Ako te oko sablažnjava, sablažnjava znači da ti je uzrok skandalom, znači zamka grijeha, iskopaj ga. Ako te ruka sablažnjava, odsjeci. Ako te noga odrežije, to se zove hiperbola. Hiperbola znači pretjerani način govora. Ah, to je hiperbola, to je pretjerani, ok. Znači nije to stvarno mislio. Ali šta je mislio? Zašto je tako snažno rekao to? Samo jednom u povijesti jedan čovjek to poslušao, kad je slušao propovijed svetog Antuna Padovanskog, on je to govorio o tome, a on je udario svoju majku s nogom i otišao je kući i odrezao svoju nogu. I onda je Antun Padovanski učinio čudo da mu je vratio nogu. Znači nije Božja volja da odrežemo nogu i to mi dobro razumijemo, ali zašto je tako snažno rekao? Jer možemo propast, stvarno ove ovisnosti, ova porok koji nas vodi u bolest, možemo propast, stvarno. I treba, evo, potrebni su na neki nasilni čini. Kažemo, ko će vaditi oko? Mogu vaditi kabel? Možeš. Mogu prerezati kabel, mogu promijeniti mobitel, mogu staviti ovaj zavjet, možeš. Jedno nasilje je potrebno. Recimo, ako vidiš da ne moliš, ako ne moliš svaki dan, to je znak velike oholosti, možeš zavjet primijeniti na to. Ako sutra ujutro ne molim, 100 eura. Pa ćemo vidjeti, to ćeš moliti. Pa jedan dan moliš, pa drugi dan moliš, 100 eura, 100 eura. Treći dan moliš, četiri dan, i nakon 20 dana dođe jedan, upali se motor molitve. I onda shvaćaš zašto je Božja volja da molimo. Da tražimo milost od njega, da se otvaramo njoj. I teško će ovo razumjeti, teško će ovo prihvatiti neko ko ne moli. Možda možeš prvo na to primijeniti. I ne boj se moliti, ima jedan obeskrabivač molitve stalni u nama. O tome sam više puta govorio, tužitelj koji te optužuje. Recimo, gledao si pun, kaže ne možeš moliti, ne možeš moliti. Odupri se tome, evo s time, najbolje s time završiti. Gledaj na Kristovu ljubav, ko on te ljubi. Meni jedan stari spovjednik uvijek govorio kad bi došao s nečim ovako i da sam se i sramio. Jel? Jedan mudri, stari, sveti, sad je na nebu, nek zagovara za nas. On bi govorio, Bog te voli istom ljubavlju, ne mijenja se ta ljubav. Prije grijeha, za vrijeme grijeha i poslije grijeha. Istom ljubavlju te ljubi. To ti je objavio u Kristu. Ne, u nama se nešto mijenja. U Adamu Evi se promijenilo, išao se sakriti neki ki glupi sram od Boga koji ih je odvojio od njegove ljubavi. Krist, evo gledajući njega, evo, prije svega se vrati molitvi. Vrati se u odnosu s njim, vrati se u otvaranju, traženju riječi od njega. Možeš moliti onu molitvu srca. Preporučam svima krunicu. Vratite, evo, ova krunica mi je teška. Prisili se, moli. Evo, malo mi je to ružno reći, prisili se, ali s vremenom vidiš da dobivaš milost. Da je to vrijeme provedeno s njim, koje ima jedna zaštita oko tebe. Nadam se da se zadovoljim, da ste uzbuđeni, da već večeras možete uzeti ovaj mač, ovaj zavjet i već početi udarati. Idite na male zalogaje. Nemoj sad, tri dana neću jesti ili 100 eura. Nemoj to. Udri na večeru prvo, recimo. Onaj, sad, ne znam, svako je drugačija si, ti znaš svoju situaciju. Udri na nešto malo, što možeš. Da volja malo po malo jača. Posjećeš na nešto više. Posjećeš, vidjet ćeš kako će to razvijati se u tebi. Evo, to je... Nije šala, evo, jedna potvrda ovoga sve što govorim su svi oni koji su me zvali, ja se nadam da vi za mjesec dana ćete mi napisati, je ono stvarno, kao što su mi toliki rekli, funkcionira, već mjesec dana nisam gledao P,
Tako sam zadovoljan. Tako sam, evo, izbacio sam, ne znam, ovo, izbacio sam ovu lošu naviku. Evo, evo nadam se da evo, pa ću moći anonimno podijeliti to poslije u grupi. Evo, neću sutra, prekosutra, nego za mjesec dana, kad budete te feedbackove mogu podijeliti s drugim. Evo, malo sam mucao vamo tamo gore dole. Ja se nadam da vam je gospodin stavio u srce ono što treba. Može pitanje. To ćete, sami ćete vidjeti. A, daću mužu. Daću mužu 100 eura. Ne, evo, on kaže neprijatelju. Neprijatelju. I anonimno, anonimno. Znači, za nas, za našu dušu je dobro. Ja, sad neko kaže, ma što ovaj govori, već kriza ekonomska, nema para. Ja ti kažem, nemoj dati ni eura, ni centa. Ne kažem ti ja da daješ eura, nego nemoj dati. Ni centa nemoj dati, nikome od toga. Ali, da, evo, sigurno, postoji demon škrtosti. Ja vas pozivam sve, evo, da nadovezujem se na Jagodu, da mjesečno jedan novac izdvajate za siromahe. Neovisno o tome. A dao sam 100 euro, sad mogu. Ne. Evo. Nadam se da ste razumjeli. Evo, to, Duh Sveti će vam, ne mogu sve objasniti, Duh Sveti će vam objašnjavati. Osjeti kad si dvoličan, kad varaš, kada, evo, ti večeras možeš napisati na 7 dana da vidim, ne, nisam siguran, vidit ću na 7 dana. Ako on funkcionira, produžujem još 7. To staviš u ugovoru. Ako funkcionira, produžujem 7. Ako funkcionira, produžujem još 7. Je li to teško? Je li problem? Na jedan dan, na pola dana, jednu večeru samo. Evo, tako da ako neko kaže da je ovo teško, onda stvarno ništa niste razumio. Jeste uzbuđeni? Večeras počinjete? Da? Da.